I ona zapravo svoje ishodište ima u najavi jednog pozitivnog projekta, odnosno niza projekata, to je gradnja osnovnih škola na području grada Šibenika, osnovne škole Vrpolje, osnovne škole Ražine i na najavi dogradnje i rekonstrukcije osnovne škole Vrbac. Najava je da je poduzet jedan bitan korak, a to je javna nabava za izradu glavnih izvedenih projekata za gradnju tih škola. I to bi bilo idilično pozitivno da taj korak nije dug 11 godina. Naime, nakon premopredaje, odnosno tijekom same premopredaje vlasti 2013. godine, gospodinu gradonačelniku Željku Buriću i njegovoj administraciji na stolu smo ostavili dvi lokacijske dozvole. To je bila lokacijska dozvola za školu Vrpolju i lokacijska dozvola za školu Ražina. One su pripremane i odrađivane još u doba dok se gradila škola na Nedeljica. Dolaskom na vlast 2009. godine mi smo preuzeli grad u situaciji koja nije financijski bila sjajna, ali smo zatekli začetak projekta škole Nedeljice. Određene stvari koje su bile pripremljene već odrađene od naših prethodnika i smatrajući da je gradnja osnovnih škola jedna od elementarnih dužnosti, što je u konačnici rezultiralo gradnjom škole velike sportske dvorane. U međuvremenu smo spoznali koliko je teška situacija sa školom u Vrpolju prvenstveno i koliko je neujedna situacija i sa školom u Ražinama. Na tragu toga donijeli smo odluku da se krene u pripremu i realizaciju projekta gradnje škola. Nažalost, izgubili smo izbor 2013. I od tad do danas smo se pomakli samo za jedan korak. Radi se o ljudima koji su odlučili zadržati se i živjeti, stvarati, graditi, formirati obitelji na jednom prostoru na kojem su objektivno uvjeti života puno teži, puno zahtjevniji nego što je to u urbanoj sredini kao što je Šibenik. Ljudi koji nisu htjeli napustiti prostor svojih starih, ljudi koji su odlučili očuvati ognjišta. U svom prostoru imaju svega nekoliko komponenti današnjeg standarda življenja, a jedna od tih komponenti je područna škola u Petrovići. Provukla se vijest da će zapravo gradnjom konačno, koja bi trebala slijediti za 2-3 godine, škole u Vrpolju doći do gašenja područne škole u Petrovići. Obzirom na reakciju i na činjenicu da je još veći koncert sredinom prošlog ljeta potpisana peticija, više od 300 stanovnika tog mjesnog odbora je potpisalo peticiju i zapravo poslalo upit gradonačelniku da im odgovori koja je budućnost njihove područne škole, do konkretnog odgovora nije došlo do danas i smatrali smo potrebnim da postavimo otvoreno pitanje gradonačelniku, ne zamjeniku, gradonačelniku Željku Buriću, a ne zamjeniku Mileti, da on kao najodgovornija osoba u vertikalu upravljanja ovoga grada jasno govori stanovnicima toga kraja koja je budućnost i koji model školovanja mladih na tih prostorima. To je pitanje koje mu ja postavljam u ime javnosti zainteresirane. To radimo zbog nekih vlastnih principa o politici bez iluzija. Dopustite da se smatram prilično iskusnim politici. Doveli smo mi u svoje doma u Boraju, pa nije to baš dalo neke posebne rezultate. Dakle, ne očekujemo mi od ovoga nikakav posebni benefit ni spektakl, ali pokušavamo raditi savjest, profesionalnost i etiku u bavljenje političkim poslom na području grada Šibenika.